Zadovoljstvo je danas biti u općini Tomislavgrad, u zgradi općine, u vijećnici općinskog vijeća Tomislavgrad. Pozdravljam vas kako u svoje ime kao općinski načelnik, tako i u ime svih vijećnika u općinskom vijeću na čelu sa predsjednikom gospodinom Lukom Krstanovićem. Danas svjedočimo povijesti. Povijesti potpisivanja sporazuma o suradnji između nogometnog kluba Tomislav i nogometnog kluba Hajduk. Iako mi pretjerano puno volimo pričati Hrvati o povijesti, ali ja sam uvjeren da je ovo jedan povijesni trenutak za naš mali nogometni klub Tomislav, kojim će ovim potpisom sigurno unaprijediti svoja dosadašnja postignuća, odnosno svoje dosadašnje uspjehe, na način da će sve ono što je nogometni klub Hajduk kroz svoju bogatu tradiciju povijesti, grad Split kao kolijevka i hajduštva, a i evo, navijaštva i voljenja svog kluba, pokazati, odnosno prenijeti dio iskustva, dio saznanja onih koji nama nedostaju u ovom trenutku, jer ipak smo mi mala sredina, ali imamo jedno veliko srce koje kuca za hrvatsku nogometnu reprezentaciju, jedno veliko srce koje kuca za hrvatske nogometne klubove, ali ono ipak najviše kuca za naš mali nogometni klub Tomislav. Evo, hvala lijepo. Ne znam šta bih rekao poslije ovih načelnikovih riječi. Prvo pozdravljam ekipu iz nogometnog kluba Hajduk, gospodina Kosa, gospodina Nikicu Krnića i gospodina Hercega. Rodila se jedna fina priča u kojoj su nam pristupili gospodin Nikica Krnić i šef omladinske škole gospodin Gojun s pričom da bi razvili jedne odnose o suradnji između nogometnog kluba Hajduk i nogometnog kluba Tomislav. Možda je plod toga priča u kojoj smo mi plasirali do sada, znači negdje u sad ovog momenta imamo negdje oko 6 dečkića naših koji se nalaze u Hajduku, gdje je nogometni klub Hajduk osjetio da ovdje na ovim prostorima ima potencijala. Ono što nama treba, znači gdje se mi želimo unaprijediti, to je struka, to je jedan plan i program po kojem mi radili i vezali se za jedan veliki klub kao što je Hajduk. I vidimo u tom dijelu jedan veliki prostor za napredak. Ono što se meni osobno svidilo kroz razgovor sa Nikicom je bio taj da, znači, naša djeca što duže ostaje ovdje, da se obrazujemo po istom planu i programu, da usmjeravamo svoju djecu, ipak je Hajduk ime i u veliki klub. Mislim da mi samim tim samo možemo dobiti, a ne nemamo šta izgubiti. Tako da smo kroz razgovor sa upravom kluba donijeli odluku da idemo u ovaj projekat suradnje koji ćemo danas potpisati, i mislim da je za nas ovo jedna velika priča, a vidit ćemo kroz poboljšanje svog plana, svoje kvalitete rada, da što bolji proizvod ponudimo Hajduku. Ovim putem, ne znam šta bi više rekao, nisam neki govornik, gospodine Kos, ali ovo je iskrena jedna priča u kojoj želimo jednu urednu i normalnu suradnju. S druge strane, mislim da nam Hajduk može pružiti jednu i pravnu sportsku podlogu da bi tamo gdje smo mi tanki, da nam može pružiti jednu pomoć adekvatno. Evo, znači, danas sam ovdje u dvostrukoj ulozi kao član uprave Hrvatskog nogometnog kluba Tomislav i kao resorni ministar športa Herceg-bosanske županije. Evo, prije svega, dobrodošlica predsjedniku članovima uprave Hajduka, načelniku članovima uprave Tomislava na čelu sa predsjednikom Bagarićem. Evo, kao što su rekli moji prethodnici, ovo je ne samo povijesni trenutak za NK Tomislav i NK Hajduk, općinu Tomislav grad, nego je šire. Evo, nadam se da je ovo jedan samo mali koračić u jednoj našoj velikoj suradnji. Evo, konačno je Hajduk osjetio ono što smo mi već dugo godina kao stari Hajdukovci komentirali s ovih prostora, da se vratio u ovaj naš bazen hercegovački i da će tako i u budućnosti ostati. A naravno, čestitke evo prije svega predsjedniku pa i svim djelatnicima Hrvatskog nogometnog kluba
Tomislav na onome do sada učinjenom. Nadam se da će ovaj naš korak današnji imati itekako velikog učinka u budućnosti i evo, što bi rekli u Splitu, zdravi i veseli bili. Hvala vam lijepa na čestitkama, lijepim uvodnim riječima. Evo, prije svega želim pozdraviti prijatelje iz Hrvatskog nogometnog kluba Tomislav. Drago mi je da mogu biti ovdje dio ovog povijesnog trenutka. Kako je rekao načelnik, možemo svi biti sretni i ponosni na nas da je došlo do ovog potpisivanja ugovora, ali to je samo formalizacija onog što mi već radimo. Mi u zadnjih 5-6 mjeseci surađujemo, suradnja je već počela i potpisivanjem ovog ugovora samo smo stavili na papir ono što se već događa i sretan sam da možemo nastaviti u smjeru još boljeg odnosa, još pojačavanja te suradnje i možete biti sigurni da će Hajduk iza vas stajati i da će vam Hajduk dati svu podršku koju možete od nas dobiti. Naša želja u ovoj suradnji nije primarno i nije fokus jedino odvlačenje igrača i razvoj igrača kroz HNK Hajduk. Baš naprotiv, mi želimo pomoći da se igrači razvijaju u Hercegovini i kroz potpise ugovora sa drugim mini centrima u stvari želimo ponuditi stručno usavršavanje vaših kadrova i da djeca ostaju što god je duže moguće ovdje na ovim prostorima, da se u svojim sredinama i obiteljskim i školskim razvijaju adekvatno i kvalitetno sa svom našom potporom i stručnom i znanstvenom koju ćemo prenijeti vašim kadrovima i trenerima i svima upravi koliko god je moguće da damo podršku kako bi se djeca što bolje, što kvalitetnije razvijala. I ono što je bitno naglasiti, mi smo svjesni da djeca neće sva uspjeti u nogometu i da svi neće živjeti od nogometa i biti profesionalci. Naša intencija i želja je razvijati u stvari djecu. Dati im jedno kvalitetno obrazovanje, edukaciju kroz sport gdje ćemo te ljude izbacivati na pravi put, gdje ćemo im pokazati pravi put, pa jednog dana imati sportske psihologe, sportske pedagoge, sportaše i kvalitetne ljude. I drago mi je ustanoviti u stvari da smo na jednakom tragu razmišljanja i mi u HNK Hajduku i ovdje naši prijatelji u Tomislavgradu. Upravo to i je osnova i srž naše suradnje gdje jednoumljem i jednakim razmišljanjem idemo i gradimo cijelu našu priču i nadam se da ćemo ovom suradnjom omogućiti još većem broju djece da se kvalitetno i adekvatno razvijaju, da još više djece privučemo u nogomet, u sport kako bi odrastali u kvalitetne i što bolje ljude. Evo, nadam se da ćemo nastaviti kako smo krenuli još više i još bolje i da će se nogomet i u vašoj zemlji, a i kod nas razvijati kvalitetno i dobro. Bravo. Bravo. Čestitam. Vaš čestitam.